Ex Oshi. Zabavne ko dobra igra Raptora. Čoveče, video igrice su stara stvar. Nisi u toku, Kozmo. Ex-Oshi su zakon. Laku noć svima, zatvaramo. Vidiš, zapamte sve što ih naučiš. I što im više pažnje pokloneš, što oni rade nevjerojatnije stvari. Mislim, daj samo pogledaj Jojoa. Eno hočki s ovog Ex-Oshija tamo. Nadam se da znaš što radiš, jer ako samo mrvicu dotakneš jedan od tih krugova, čovječe, pa spržit će te ono, 8000 volti. Započni odbrojavanje, Kozmo. Moram usavršiti ovaj trik za moj novi nastup. Kako god ti kažeš. Imaš 10 sekundi. Požuri, Ace! I, kakav je bio taj izlaz? Mislim da ga trebaš još malo doraditi. Ups. Kozmo, nećeš ovo vjerovati, ali DNA klub je uništen. I što je još nevjerojatnije, policija misli da je to Hočkis učinio. Reci mi, Elin, što je... Bolje da provjerimo. U redu. I jeste li saznali nešto? Ništa, gospodine. Ne! Izgleda kao da je poludio. Uzmi ovo kao dokaz. I zatvori ga. Mislim da je ovo vandal koji je terorizirao grad prošli tjedan. Ej, to nema smisla. Hočkis ne bi ni mrava zgazio. Pustite me, ne višam sam! Pustite me! Kozmo je u pravu, gospodine Cooper. Naš prijatelj Hočkis nije kriminalac. Moraš mu pomoći, Ace. Angel, daj mi sve što imaš o nedavnom valu vandalizma. Posljednjih 5 dana svaku večer je netko uništavao javne zgrade. U ponedjeljak je to bila gradska vijećnica, utorak zgrada Sensa vijesti, srijeda raj igračaka. Nema šanse! U srijedu navečer bio je koncert Mikisa i Hočkis je cijelu noć bio u klubu. Dobri stari profesor Lars je izumio idealnog prijatelja za tebe. Zove se Ex-Oshi. Krase ga umjetna inteligencija i izvrsna memorija. Ex-Oshi bit će ti pravo iznenađenje. Angel, koliko su dugovi Ex-Oshi na tržištu? Od prošlog tjedna. Od prošlog tjedna. Ulazi, Kozmo.
Idem posjetiti slavnog izumitelja. Mislim da će to biti zanimljivo. Cool! Sretno! Eto nas! Slavni mađioničar Ace Cooper, kakva čast! Možda napokon upoznam dostojnog protivnika. Onaj glupan Hočkis i smotani Friedrich su me jako razočarali. Dobrodošli, gospodo. Hej, maleni, možemo li ući? Došli smo vidjeti tvog šefa. Dobri profesor Lars trenutno nije ovdje. Otišao se opustiti u hram meditacijskog centra. Okej. Slušaj, mi smo vodoinstalateri koje je profesor pozvao. Možemo početi? Natirat ću te da pojedeš te tvoje vike, ti kantica sardina! Ma pusti, Kozmo. Hram nije daleko odavde. Ma vidi ti to, Kiki! To je mađioničarev auto! Od uvijek sam ga želio upoznati! Hej, što radiš? O, pazi! O! Turbo pogon, aktiviraj! Hej, Ace, jel se to meni učinilo ili je pored vozača bio Exoshi? Da, treba će više od Exoshi da nas priječe na putu do hrama. Dobar dan, došao sam posjetiti profesora Larsa. Da, gospodine Cooper, već sam obavješten o vašem dolasku. Zbilja? Gospodin Lars vas trenutno ne može primiti, ali vam moramo prenijeti njegovu poruku. Pozvani ste da prenoćite u jednom od naših apartmana. Sutra ujutro možete vidjeti profesora. Nema šanse, stari, to zvuči kao namištaljka. Prihvaćamo vašu ponudu vrlo rado. Ace, što je s tobom? Zar si zaboravio što se upravo dogodilo? Misli na svog prijatelja Hočkisa. Ako ga želiš spasiti, moramo pronaći Larsa. Ace Cooper, i ti si došao u centar da se opustiš, daleko od ludila u Electro City-u. Pokušaj otkriti u kojoj sobi Lars, a ja ću provjeriti druge ljude ovdje. Senatore, kakvo ugodno iznenađenje! Lars. O da, evo ga, apartman 101. O ne! Ovo mjesto je prejezivo. Ha? A? A? Makni se od mene, mali! Sromit ću te! Dobar dan, gospodo. Pobjeći. 89, 90, još malo pa smo tamo. Hej, mali prijatelju, tražiš nas? Dođi ovamo, maleni. Pobjeći će! Ne brini, Kozmo. Bravo, Ace. Ti
si bez sumnje najdostojni protivnik s kojim sam se ikad suočio. Slažete li se, profesore? Maca popapala jezik danas. Tu smo! Ali kako da uđemo? Već učinjeno! Wow! Znaš, jednog dana ću otkriti kako to radiš. Larsov Exoši nam je lagao. Ovdje već dugo nikog nije bilo. I što da sad radimo? Ispogledaj! Oni su posvuda! Gotovi smo! Ais, pomozi mi! Jednom kad tebe pobjedim, Cooperu, nijedan čovjek neće imati šanse protiv nas. Dolazak Exošija je na dohvat ruke. Vrati se natrag u sobu, Kozmo. Zadržat ću ih. Pripremi se za bijeg. Ne okreći se, Kozmo. Trči, sad! Ace! Prokleti magioničar, izgubio sam kontrolu. Ace, ovamo! Ace, pazi! Sve u redu, Kozmo. Samo sam malo prašnjav. I ponavljam, Hočkis je nedužan. Exoši su krivi. Nećeš me uvjeriti da su ti plišani mediki sposobni da samostalno djeluju? Nemoj ponovo uznemiravati sa tim bajkama. Hočkis! Friedrichs nije povjerovao u priču. Moramo nabaviti dokaz. Exoši, začas će te iznenaditi. Pojačano staklo visoke gustoće. Dobro da smo ponijeli tešku artiljeriju. Idemo! Oprezno, Kozmo. Stari Lars je malo paranoičan. To je samostalni električni krug. Laseri sigurno imaju svoj generator. Eno ga! Svaka čast, mađioničaru. Jojo, našao Hočkisa! Jojo! Hočkis, probudi se! Prijatelju moj! Jojo, sretan! Sretan! Hočkis ide odavde sa Jojom! Da, za tebe je to lako, za mene baš i nije. Hočkis ide odavde! Povjeruj Jojo! Ti mora da se šališ. Srećom, pa to čudovište spava većinu vremena. Ej, još uvijek čekam izvještaj u broju 23, okej? Okay? Hočki si dodate sada! A? Uzbuna! Što se ovdje događa? Ona je skop za sve čilije, kapetane. Došlo je do kratkog spoja. Sva su vrata otvorena. Želim da se zatvori cijelo područje. Odmah ih vraćajte natrag u čelije. Nisam uspio ništa iskopati. A ti? Nema traga Larsu i njegovom Exošiju, ali našao sam ovo. Aha, zgodno. Idemo.
slušaj. Profesor Lars. Kozmo, čekaj. Električne zravke. Ne mičite se, profesore. Izbavit ću vas odavde. Strpljenja. Skoro pa smo izašli. Pazi, zatvaraju nas. Ne! Ace! Ovdje, sad ste sigurni. Wow, taj trik postaje sve bolji. Tko vam je ovo učinio, profesore? Moj prototip. On! Ne mrdajte! Ex-Oshi, poslušaj me. Još uvijek ima vremena da zaustaviš ovo ludilo. Zašakajte, profesore. Više nemate nikakvu kontrolu nada mnom. Profesore! Smiri se, Cooper. Stari je upravo nokautiran. Sada ja kontroliram sve i osobno sam odgovoran za programiranje svih drugih ex-Oshija i njihovo pretvaranje u moju malu vojsku. Jedni ludskasti profesor je trebao dva put promisliti o onome što radi. Ne možeš napraviti superiorno biće s namjerom da ga pretvoriš u glupu igračku. Uskoro će ex-Oshi zavladati zemljom i onda ćete vi ljudi izvoditi akrobacije za nas. A tebe, Cooperu, ću zadržati kao svoju osobnu igračku. Što misliš o tome? Mislim da si spreman za smeće, maleni. Sredimo ih, Kozmo! Na sve gledate svi čoka. Vi ste vrsta u izumiranju. Čuješ li me? Pronašli smo Hočkisa. Trči prema križanju Emersona i Lake Drive. Idite tamo odmah. Ovaj nam put ne smiju pobjeći. Ej, shvati me odavde! Ne mogu! Previše ih je! Naprijed, braćo, vrijeme je za osvetu! Izgubili smo ga, kapetane! Sigurno se skriva tamo u palači! Ma što, dobra ga! Zovem sve jedinice! Potrebno pojačanje! Smjesta! Jadam Friedrichs! A kad se samo sjetim da nam nije vjerovao. Zabava je gotova, dečki. Želim ih preparirane i obješene na mom zidu kao ukras. Magične sile, oslobodite se! Ali to je nemoguće. Profesor mi nikad nije rekao za takvu moć. Oprosti, prijatelju, ali mađioničar nikad ne otkriva svoje tajne. Dobar posao, Cooperu. Oduvijek sam mislio da su ex-Oshi krivi za cijeli ovaj nered. A Hočkis? U šali si ga strpao u zatvor. Hočkis, ta životinja? Ako misliš da sam i jedne sekunde požalio što sam ga zatvorio, a? Ha? Igra je gotova, tvoje vrijeme došlo, Ace. Ne bi trebao ostavljati na podu te opasne igračke. I to bi bilo s Bogom ex-Oshima. Gradsko vijeće odlučilo povući sa tržišta te opasne virtualne igračke. Uz jednu iznimku, šef policije koji je, samo da vas podsjetim, briljantno riješio ovaj slučaj i je izdao zabranu za ove igračke dopustivši samo jednom vlasniku da zadrži svog virtualnog prijatelja. To je odlično. Dobar dan, djeco. Kako bi se iskupio za fijasko sa ex-Oshima, izumio sam samo za vas potpuno nove, nevjerojatne Y-Oshije. Kozmo, meni se to priviđa. Još inteligentni, još profinjeni. I s njima možete raditi toliko stvari koje drugi modeli nikako nisu mogli.